Kupalište Željo kultno je osječko mjesto na kojem su plivati naučile mnoge generacije, ali svi znaju kako se na plaže ne dolazi samo zbog vode, tako da dok se jedni kupaju, drugi su puno ozbiljnijim akcijama. Pa kartamo, evo, inače na plaže dolazimo u drugu razredu osnovne škole ovdje, tako da Željo je za mene najjača plaža. Po čemu, šta je najbolje ovdje? Pa najbolje je društvo, to je prva stvar, imamo di se skloniti u hlad. Nekada davno je bilo skakanje s mosta, sad su nam postavili ovdje i bove, pa malo plivamo do bova, malo radimo i picigin, najjača stvar. Ko pobjeđuje? A uvijek mi, mislim, Deo i ja smo strašni, nema šanse. Pa ne, ovo ljeto još nismo izgubili, još, šta da vam kažem. I nikad nismo bili štiglje. Željo je najdraže kupalište i Otonu, i to već više od 80 godina. Dolazi, kaže, još od prije onog rata. Tu sam odrastao, što bi rekli. Tu si naučio plivat. Tu sam naučio plivat, da. I unuke sam naučio plivat, sve sam naučio. Baš je lijepo ili... Sam su obećali ovi iz grada da će nam pjeska malo sipniti ovdje, pa to nisu napravili. A rekli su da će. Tu su nasipali kamenja, ako ste vidjeli. I rekli su da će i sada nasipati još nešto pjeska do dole, mislim ovaj dio, pa bi nam bilo ljepše. Bez zdrave teško bi Osječanima bilo izdržati ovu vatrenu svjetleću kuglu na nebu. Svaki dan po prilici, ako ikako mogu, dođem ovamo poslije posla, isplivam se i nema boljega. Doista u ove vruće ljetne dane beton je samo radijacijski i sijava toplinu, ovdje je život. Ovi dečki tu nisu loši ni za pogledat. Za sutra je najavljen pad temperature, nakon čega bi za vikend trebali osjetiti posljednji toplinski val ovoga ljeta, tako da tko još nije dobio malo boje, vrijeme mu je za uhvatiti posljednji vlak.